Utemeljitelj modernog slovenskog pjesničkog izraza France Prešern, rođen 3. prosinca 1800. Zbog osebujnog temperamenta i slobodarskog duha, nerijetkih obračuna s policijom, nije lako mogao kapitalizirati svoje pjesme, kao ni široko znanje stečeno na studiju filozofije i prava u Beču. Iako je i doktorirao, čak 5 puta mu je odbijena molba za otvaranje odvjetničkog ureda u Ljubljani, da bi ga na kraju otvorio u Kranju. Kad se povezao s poznavateljem svjetske književnosti Matijom Čopom, počinje stvarati opus koji nadilazi uvriježene teme njegova doba, pa vjersko-moralističko i utilitarističko izdiše na evropske pjesničke trendove. Piše o ljubavi, pjesništvu, narodu, i to ne samo na slovenskom. Rano je shvatio da se pjesnička prepoznatljivost za Metternichova apsolutizma postiže pisanjem i na njemačkom jeziku. Kao domoljub bilježio je slovenske narodne pjesme, a u almanahu Krajinska čbelica Prešern zagovara ljudske i nacionalne slobode. U zrelim će godinama mnoga njegova dijela, posebice elegije, odisati razočaranjem buržoaskim društvom u kojemu vlada zakon novca. Ipak, temeljna je pjesnikova preokupacija koja će uroditi prema nekima remek dijelom slovenskog poetskog izraza, sonetnim vijencem, ljubav. I to konkretna, prema Juliji Primic, kćeri bogatog ljubljanskog trgovca. Kako je bila neuzvraćena, utjehu je tražio u dugogodišnjoj vezi sa sobaricom Anom Jelovšek, s kojom je imao 3 nezakonite djece. Bard slovenske književnosti skončat će ojađen, materijalno na rubu, a motivi očaja, čak samoubojstva, mrtvih prijatelja, prolaznosti, sve su vidljivije u posljednjem ciklusu njegova stvaralaštva. Umro je, ne dočekavši 50.